Kad se oni maknu govornici. Penje i da li će se potvrditi praksa koja je u Europi ili će se dogoditi iza tih 55.000 hrvatskih obitelji. Danas iza mojih leđa Građanski odjel Vrhovnog suda odlučuje o pravu potrošača koji su konvertirali svoje CHF kredite u euro kredite na obeštećenje. Oni odgovaraju u biti na jedno vrlo jednostavno pitanje. A pitanje otprilike glasi, znači ja ću parafrazirati, to pitanje neće biti baš točno onako kako je tamo zapisano, ali oni odgovaraju na pitanje jesu li potrošači koji su konvertirali CHF kredite u euro kredite izgubili pravni interes potraživati obeštećenje na temelju ništetnih ugovornih odredaba iz temeljnog CHF ugovora ili ti potrošači imaju i dalje pravo potraživati sve ono što su izgubili na temelju ništetnih ugovornih odredaba iz temeljnog CHF ugovora. Osim toga, Vrhovni sud treba odlučiti o ništetnosti cijelih CHF ugovora. Dakle, imamo dva bitna pravna pitanja. O ovom pravnom pitanju odlučuju danas, o pravu na obeštećenje nakon konverzije. Drugo pravno pitanje je pitanje ništetnosti cijelih ugovora s valutnom klauzulom u švicarcima. Ugovori s valutnom klauzulom u švicarcima imaju ništetni glavni predmet, a to je valuta kredita, i cijenu, a to je kamata kredita. Dosadašnja sudska praksa Vrhovnog suda je bila uvijek takva da u slučaju kad je samo cijena ništetna, utvrđuje ništetni cijeli ugovor. Dakle, ne bi trebalo biti nikakve dileme. Međutim, dileme očigledno postoje jer 4 godine nakon pravomoćnosti i kolektivne presude dalje nemamo riješeno pitanje ništetnosti CHF ugovora.